Bili, pazite, jedan od najvećih svjetskih košarkaša, Shaq O'Neal, je došao, tu je došao, dakle, među najpoznatijim svjetskim glumcima su tu bili, jel? Dakle, i oni ostaju iznenađeni koja je to ljepota prostora i sadržaja. Dobro nam došli u današnju epizodu Socke stan. Danas je s nama ovdje čovjek kojega možda i ne treba previše predstavljati, profesor Stjepan Šterc. Zapravo nam je neposredan povod za ovu epizodu, naravno, popis stanovništva i brojevi koji su došli. Tako da ćemo vjerojatno s tim započeti, kasnije se baciti u analizu trendova demografskih i socioloških koji su sada prisutni u Hrvatskoj. Svi smo čuli manje i više patetike koja se vrti u javnom prostoru vezano uz brojeve koji su došli. Ono što smo u razgovoru zapravo malo prije studenti i ja raspravljali je ne samo taj broj koji je takav kakav je, nego i baza neto uplatitelja u zdravstveni mirovinski sustav. I zato bi mi voljeli zapravo u ovoj epizodi uvesti s vama, to jest otvoriti problematiku toga kako će Hrvatska izgledati sljedećih 10 godina, ko su ti ljudi koji će održavati naš mirovinski, zdravstveni i ostale temeljne sustave. Prije svega, ja vam se zahvaljujem na pozivu. Moram reći da se ispričavam na kašljenju, dakle nek to gledatelji koji nas gledaju znaju. Zašto? Zato što sam, ja bih rekao, poprilično, opterećen nakon što su rezultati popisa objavljeni i sad svi zovu sa svih strana i tako dalje, pa čak i velika većina se čudi, drugi kažu da su to sve znali, iako mi o tome trubimo već 30 godina, i tako da ali rezultati popisa stanovništva moraju biti velika opomena Hrvatskoj, a posebno velika opomena hrvatskom političkom sustavu, jer je nevjerojatno da populacija koja broji manje od 3,9 milijuna stanovnika, vrlo vjerojatno čak bliže 3 milijuna i 800, s obzirom da je u ovom popisu popisan dio fiktivnog stanovništva, Dakle, nevjerojatno da izgubi gotovo 400.000 ljudi u 10 godina, i to kojih ljudi, Dakle, uglavnom, vezano za iseljavanje mladih i obrazovanih, mladih obitelji s djecom, dakle, izgubi potencijal, najvrijedniji dio što zapravo ima, najveći mogući gubitak, i onda dolazi upitnom svi ovi sustavi o kojima ste vi govorili, Tako da je to ozbiljna stvar. Ja bih čak rekao da je to ključna strateška problematika današnje Hrvatske i buduće Hrvatske. Čak bih rekao da to postaje problematika ključna i cijele Europe, jer Europa mora isto izgubiti iluziju da će isključivo jedino radnu snagu moći dohvaćati kroz imigraciju. Dakle, morat će se vratiti klasičnoj paradigmi, odnosno poticanja klasične populacijske politike, i to mora biti dio plana i ne može se između ostalog to se skupa mirno promatrati. S obzirom na sve što ste rekli, meni odmah pada na pamet jedno potpitanje koje često čujemo u javnom prostoru, a to je da je zapravo Hrvatsku zahvatio jedan val koji je normalan, koji je tipičan, koji se dogodio svim zemljama u prvih 10 godina članstva u Europskoj uniji, zato što kad pogledate jednu Litvu ili bilo koju socijalističku zemlju, oni su sve izgubili, čak i veći možda broj stanovništva nego Hrvatska, i kaže se da je to sve već dio jednog većeg zapadnog fenomena na koji ćemo mi vrlo teško utjecati prirodnim prirastom. Neki su vrlo tu skeptični i negativni, tako da ne znam kakav je vaš komentar na to. Da, to je zapravo više politička priča, nego, dakle, činjenica jest da su Litva i Hrvatska u najgoroj situaciji, dakle, pokazatelji su depopulacije najveći upravo te dvije zemlje, Međutim, mi imamo susjednu Sloveniju, koja nije zapravo ušla je također u Europsku uniju i nije prošla tako kao što se govori, Imamo i Slovačku i Češku i tako dalje, Dakle, to su zemlje koje su između ostalog vodile, ja bih rekao, racionalno svoju populacijsku politiku i brinuli se između ostalog o svojoj populaciji, i nije im se dogodila ova, da tako kažemo, kataklizma, ali kad između ostalog što već govorimo, dakle, mi nismo imali praktički u cijeloj Europi, pa i u istočnoj Europi, niti jednu zemlju koja je provodila ozbiljnu populacijsku politiku. Ove razvijene europske zemlje, ponovit ću, to su smatrale da mogu radnu snagu nadoknaditi isključivo imigracijom. Međutim, velika migracija prema Europi 2015. godine je potvrdila da se isključivo jedino ne može kroz imigraciju nadomjestiti radna snaga. Njemački ministar je prije par dana izjavio da njima treba 400.000 radnika ovog momenta, Pa prema tome, gospodo, prihvatite činjenicu da je ljudski potencijal najvredniji dio svakog društva i prostora, da je najvažniji faktor u svim djelatnostima,
i da ga se mora planirati. Planirate investicije, planirate profit, planirate, ne znam, materijalni okvir, pa izvolite planirati između ostalog i radnu snagu, to je logika. Jel? Ono što Hrvatskoj sasvim sigurno sad treba, nakon ove, ja bih rekao, ponovit ću, kataklizme, je, dakle, Hrvatska mora odmah krenuti sa oba revitalizacijska modela, zanemarujući tu činjenicu, jel, da su to moderna društva, da se to događa drugima, da su sloboda kretanja, otvorene granice, bla, bla, tržište rada i tako dalje. Ali kad smo već spomenuli tržište rada, onda ćemo spomenuti sljedeće. Na tržištu rada se sve plaća. Dakle, to je naprosto zakonitost tržišta rada, jel, osim što nije potrebno platiti radnu snagu, jer radnu snagu zapravo dohvaćaju iz jugoistoka Europe i uglavnom, dakle, najvrijedniji dio što postoji u populaciji. Pa bi bilo čak i vrijeme da se u Europskom parlamentu postavi pitanje, dobro, gospodo draga, vi u razvijenim zemljama koje trebate obrazovanu radnu snagu, mladu i tako dalje, nadoknadite zemljama iz koje stanovništvo useljava, njihovom obrazovnom sustavu, jel, dakle, njihovo školovanje, koje poprilično između ostalog košta. Međutim, to niko nije postavio pitanje, a na koncu i briga ih što će se događati sa društvima i prostorima zemalja iseljavanja. Tako da to, ja bih rekao, mora biti isto dio nekakvog, ja bih rekao, ključnog strateškog planiranja, kao što između ostalog planiraju ostalo. Oprosti Petre, ali moram se tu dotaknuti još jednog fenomena koji ste spomenuli, koji je meni osobno vrlo bitan i interesantan, a to je taj fenomen obrazovanja. Ja sve češće čitam članke gdje studenti i školarci sa periferije Europe, a mi smo periferije Europe, odlaze se školovati dalje i raditi u centar Europe. I zapravo ono što je njihova država, u ovom našem slučaju Hrvatska, u njih ulagala desetljećima, se zapravo isplati Njemačkoj. Njima, tako je, da. I onda se tu postavlja jednako bitno pitanje, školujemo li mi najbolje kadre za nekog drugog? Tako je. Kako je to održivo? Pogotovo ako vi pogledate sad jednog studenta koji tek upisuje studij ili koji odlazi na diplomski ili doktorski studij, njemu zapravo centralne europske države, sad već i Češka i Slovačka, nude dobro školovanje uz punu participaciju školarine. I sad je to vrlo jedan zanimljiv fenomen gdje, baš sam se čula s jednim studentom iz Splita koji je otišao studirati u Bratislavu u Slovačku, zato što njemu Slovačka, jeftin mu je dom, dobro mu je školovanje i to vrlo vjerojatno čak ima i stipendije i tako dalje. Da. Sad ja se susrećem sa ogromnim brojem studenata koji se na diplomskoj razini i na doktorskoj razini jednostavno odluči za bolje školovanje, isti novac, kapitalizirati to negdje drugdje. I kako se boriti protiv tog novog odljeva mozga? Evo gledajte ovako, to mi je inače, ja bih rekao, čak i novi model privlačenja buduće radne snage. Ja ću vam tu spomenuti Irsku, koju vrlo često spominjem u javnosti. Naime, Irska je danas najmlađa populacijska zemlja u Europi. Irska ima selektivnu migraciju i tako dalje, ali u Irsku ne iseljavaju samo ljudi koji idu tamo se zaposliti raditi, nego i ljudi koji idu na školovanje. Otprilike pola njihovih, dakle, useljenika je vezano za rad, a pola za školovanje i onda idu s ovim poticajnim modelima, jer nakon provedenog, ne znam, vremena tijekom školovanja, to je vjerojatno 4, 5, 6 godina, oni se već prilagođavaju na nova društva i jednostavnije donose odluku za ostanak tamo. Dakle, to je vrlo jedan zapravo mudar pristup koji su oni shvatili, sad kako se između ostalog boriti protiv toga? Dakle, ono što je ključ, dakle, shvatiti u Hrvatskoj, dakle, promijenili su se razlozi iseljavanja, uglavnom su ranije bili dominantni razlozi iseljavanja, ekonomski, stambeni, financijski i tako dalje, a sad su dominantno prema svim anketama koje su provedene iz bilo kojeg znanstvenog područja, pokazalo se da su zapravo prevladavajući razlozi iseljavanja nezadovoljstvo sa neuređenim društvom, neuređenim prostorom, nezadovoljstvo s načinom upravljanja Hrvatskom i ono što je vezano za nesigurnost u budućnosti u toj zemlji, u našoj zemlji. Dakle, ako baš hoćemo zaustaviti taj razlog, moramo konačno shvatiti da je to, ja bih rekao, ključ sadašnjosti i budućnosti Hrvatske i potpuno zapravo otvoriti i usmjeriti, dakle, ja bih rekao, jedan znatan dio proračunskih sredstava u tu problematiku. I kako ja vrlo često to spominjem, onda mi znaju reći nema za to novaca i tako dalje. Izvolite između ostalog upravo napraviti ovakav model kao što to čine zemlje koje ste vi spomenuli, pa Irska i tako dalje, i pokazati da je vama stalo do mlade populacije u Hrvatskoj koja će biti nositelj hrvatske budućnosti. Ali onda kad ja to izgovaram, onda kaže nema za to novaca i onda je vrlo jednostavno analizirajmo proračun nacionalni, idemo stavku po stavku i usporedimo tu stavku sa važnošću ove problematike o kojoj mi govorimo. I onda jednostavno vidite da u tom proračunu vrlo vjerojatno ima i preko 13 milijardi kuna
dakle, na stavkama koje su irelevantne u odnosu na ovo o čemu mi govorimo. Jel? Dakle, to je naprosto političko razumijevanje problematike i donošenje nekoliko ključnih strateških političkih odluka. Da, pa zanimljivo je da zapravo, prema ovome što vi kažete, neki razlozi za iseljavanje mladih iz Hrvatske nisu nužno isključivo samo neke materialističke prirode, već i te neke kulturne. Tako je. Razočarani u ovu kulturu tu kod nas. Tu vide neke stvari koje im se ne sviđaju, možda ih čini čak i apatičnima i javlja se onda ta jedna negativna dimenzija po pitanju koje bi trebali na određeni način djelovati. Ali možete li nam tu još možda malo elaborirati? Na koji način? Kako? Trebamo li možda prvo krenuti i od sebe pa sami nekim hipotetskim djelovanjem u svrhu ostvarenja boljeg hrvatskog društva pokušati nešto pokrenuti ili kako? Eto. Ovako, ja ću vam reći da. Dakle, kad vi krećete odozdola mijenjati sustav, to vam izgleda kao Sizifov posao. Kad vi sa vrha političkog prenosite ove vrijednosti o kojima mi govorimo, onda se one vrlo jednostavno šire na populaciju. Jel? Prema tome, dakle, ono ključ je u političkom sustavu. Dakle, o strateškim odlukama koje donosi politika, a mora i donositi u interesu vlastite populacije, a primarno mora i donositi u interesu mlade populacije. Jel? I kad se to između ostalog dakle, shvati, onda je taj proces relativno i brz. Ovo, dakle, drugi model, to traje vremenski i tako dalje. Jel? I ono što se očekuje u Hrvatskoj, s obzirom na izrazito neuređenost društva koji doživljavaju mladi, i to postaje, ponovit ćemo, ključni faktor iseljavanja, jel? Dakle, morate shvatiti između ostalog na političkoj razini, jel, da vaša pozicija i vaš politički način djelovanja mora biti usmjeren prema interesu hrvatske populacije. Jer ta sebičnost koja vlada političkom sustavu, a s obzirom da je politički sustav danas posložen na samom vrhu, isključivo i jedino iz stranačke vojske, dakle onaj koji je dio stranačke vojske, koji se klanja šefu, velikom šefu partije, stranke i tako dalje, koji sagne glavu, on može biti sve u ovoj državi, jel? A onaj koji ima osobnost, koji ima stav, koji ima čvrstinu i tako dalje, koji je u stanju između ostalog i postavljati pitanja, dakle ljudi kud idemo, jel? Dakle nemojte misliti da on može imati istu šansu kao dio stranačko-partijske vojske. Jel? I dok se taj politički paradigma ne promijeni, jer to se zove inače otprilike u politologiji politička okupacija, jer se sve što se donosi u Hrvatskoj, donosi se na osnovu političkog osjećaja i političkog interesa. Jel? I naravno da onda imamo neuređeno društvo i neuređeni prostor koji se iseljava i tako dalje. Jel? Kad govorimo sad o realitetu koji sad živimo, znači o mjerama koje sada postoje, kako komentirate mjere koje su zapravo donijele po nekakvim ekonomskim i ostalim označiteljima više lošeg nego poznati APN krediti, primjerice, koji su digli cijene stanova za 100 do 200% i koji sad niža klasa nosi na svojim leđima. Ili ono što se događa u Slavoniji i Lici. Kako komentirate te mjere i kud nas one vode? Dakle, ovako, kad ste spomenuli APN, ponovit ću ja svoju jednu izjavu. Dakle, koncepcija APN-a i TEP kao nekakve poticajne stanogradnje za mlade se više zapravo usmjeravala prema građevinskom lobiju nego zapravo prema mlađoj populaciji. S druge strane, vi morate između ostalog procijeniti što je vama bitno u državi, jel? Pa ako baš hoćemo, ako želite između ostalog popuniti prazne hrvatske prostore, onda između ostalog prema njima morate usmjeravati mladu populaciju, pa čak bih rekao i da država snosi između ostalog njihovo stambeno zbrinjavanje i naravno, dakle, ne možete dobiti liječnika, recimo, ne znam, na primjer u Donjoj Lapcu ili na Banovini negdje, jel, koji će imati istu plaću kao što ima u Zagrebu. Jel, taj liječnik mora biti barem 50, pa čak ja sam rekao i 100% veću plaću imati nego u ostalim dijelovima. Mi smo svojevremeno imali takav zakon, zvao se Zakon o područjima posebne državne skrbi, osobno sam bio jedan od autora zakona i u Saboru raspravljao o njemu koji je aklamacijom prihvaćen od svih klubova i od svih... okej, da, može, da. Da, šum, jer vjerojatno ga pritišćem, da, dobro, sad? Ne, samo sad ću. Ali dobro, mislim... Da, ide, da, ide. Može sad. Jel se čulo do sad? Ne, čuje se sve, super, mali je šum. Da, a jer se sad okej, nek tak bude, da. Nek tak bude, gdje smo stali ono? Vi ste govorili o zakonu o... Zakon o posebnoj državnoj skrbi, jel, dakle, mi smo već imali takav primjer zakona gdje se jasno postavilo, dakle, onako koncept da ti prostori se moraju živjeti, da tamo mora doći mlado, obrazovano i inovativno stanovništvo, jel,
ali kroz poticajni model. Jel? Tako da ono, između ostalog, dakle, čak je bio prijedlog u tom zakonu da se državni stanovi dodjeljuju mladim ljudima koji odlaze u ta područja, i uz uvjet da oni, ako proborave 10 godina u tom području, čak mogu postati privatni vlasnici državnih stanova. Predlagano je između ostalog manjih poreza, smanjenje poreznih stopa u tim područjima i tako dalje. Dakle, sve je to čisto političke odluke. Dakle, političke odluke kad se između ostalog razumije problem. Kad se ne bi sve oslanjalo na politički osjećaj interesi, kad bi se barem poslušala struka, odnosno znanost. Tako da, to je nažalost ta realnost. Da. A šta kažete kad smo kod privatnog vlasništva i vlasništva nekretnina u Republici Hrvatskoj, pročitala sam negdje o fenomenu koji se događa na našoj obali. Tako je. Znači da si hrvatski čovjek ne može više priuštiti. Ako se on želi vratiti u Istru ili u Dalmaciju, on to ne može zato što su vlasnici nekretnina na obali, ljudi koji imaju puno veću kupovnu moć nego Hrvati. I da li se tu događa neka supstitucija stanovništva koju možda koju nismo toliko svjesni? Da. Dakle, to je proces koji je zapravo došao već u vrlo ozbiljnu fazu. Činjenica je da su te nekretnine i skuplje nego u ostalim dijelovima i da ostali dio, kontinentalni dio populacije ne može se to priuštiti i da su zapravo stranci u velikoj prednosti i to je počeo, taj proces je počeo. Ja sam osobno bio u takvoj jednoj situaciji i tako dalje. I to je nešto što, ali to čak i nije vezano toliko za supstituciju, jer ti ljudi ne postaju stalni stanovnici Hrvatske, nego to postaju njihova, ja bih rekao, vikend, dakle odmorišna i vikend priča. I eventualno se tu možda događa recimo da starija populacija koja je u mirovini, koja isto tako ima mogućnosti kupnje tih objekata, dakle dođe na našu obalu koja je najljepša obala u Europi i tako dalje, i na naše otoke, pa i u svijetu, dakle, ali pazite, ta posebnost je nevjerojatna. Dakle, vi imate samo 2 obale u svijetu koje su nastale u Vapnencu i Dolomitu. To je poseban način života uz mediteransku klimu, to je eto naša, sa 1000 i nešto otoka i tako. Dakle, to je objektivna prostorna vrijednost koju mi ne znamo, nažalost, iskoristiti. Recimo, kad mi imamo tu koncepciju razvoja turizma, mi gotovo ne idemo na ono što je objektivno potencijal naš turistički, pa čak i izvan sezone. Ja ću vam reći, sad mi recimo u Europi procjenjuje se da u Europi ima negdje oko 160 milijuna ljudi starijih od 65 godina koji su ušli u mirovinu, koji imaju već ja bih rekao, financijsku sigurnost i tako dalje i koji imaju mogućnost, između ostalog, čak i dio zimskog razdoblja provesti u nekom prostoru iz kojeg, recimo, u kojem iz dnevne sobe gleda morsko plavetnilo, gleda plavo nebo i tako dalje, samo što mi moramo između ostalog njima, dakle ako to iznajmimo, postaviti uvjete kao što imaju u svojim zemljama. Dakle, ne možete vi, ne mogu meni tamo Dalmatinci reći, dakle mi ćemo grijanje tamo kombinirati sa klimom, hlađenje, grijanje i tako dalje. Dakle, to mora biti centralno grijanje, to mora biti zatvoreni bazeni i tako dalje, da ti ljudi zaista uživaju u istom standardu kao i ta. I umjesto da ministarstvo turizma potiče takve modele, uvođenje dakle, u takve objekte koje se iznajmljuju, centralno grijanje, unutra zatvorenih bazena i tako dalje, oni to ne rade, kroz ovakve čitav niz recimo povoljnih kredita. Tako da mi te potencijale nažalost ne iskorištavamo. Zašto? Zato što se politika dirigira, a politika je zatvoreni sustav, kad oni sebe zbrinu, briga njih zapravo za ostale. Da, nema neku razinu funkcionalnosti. Nema funkcionalnosti, tako da se nama može dogoditi, recimo, ali kad ste već to spomenuli, reći ću i to da postoji između ostalog koncepcije da je ta naša prelijepa hrvatska obala postane između ostalog, da tako kažemo uvjetno rečeno, i dom za starije ljude, i tako da je, dobro, i to je jedan od modela koji se mora jasno programirati gdje to može biti i tako dalje, da između ostalog ne kolidira sa klasičnim turizmom, ali mi to dovoljno ne iskorištavamo. Da, definitivno. Mislim, što se tiče tih nekretnina i vlasništva nad njima, dobar dio ljudi danas koji žele održati svoj kapital i možda nešto raditi, vrijednost čuvaju u nekretninama. Znači kupuju nekretnine da bi ih održali naprosto jer im je to neki sigurni element vrijednosti. Pa evo, rezultati popisa su to pokazali. Dakle, mi imamo nevjerojatno depopulaciju s 400.000 ljudi, a imamo porast stambenih jedinica. Dakle, to je upravo to što vi govorite. Dakle, u toj situaciji, uvjetno rečeno nesigurnoj svjetskoj, uvijek su zapravo nekretnine bila ta vrijednost i, ajde, da tako kažemo, i logično je zapravo ulaganje u nekretnine, ali tu se pojavlja ovo problem, što je kolegica rekla, da mi nismo tog potencijala financijskog kao što su zapravo
ostali stanovnici u Europi. Ali da ne bi se samo fokusirali na starije stanovništvo, da ne postanemo zaista dob za starije, gotovo obala, postoji još jedan model koji je dosta zanimljiv, a to su digitalni nomadi. Tako je. Ja sam dosta čitala o tome, jer zapravo Hrvatska obala je možda jedno od najpoželjnijih svjetskih destinacija za digitalne nomade. I najsigurnijih. Kad uzmete sve faktore, možda i ono jedinstveno u svijetu. Međutim, porezi i nameti to stopiraju. Čak zakon naš ne omogućava digitalnim nomadima da provode vrijeme na obali koliko bi oni željeli. Da li se išta radi u tom smjeru i da li je to možda neka budućnost koja može dati veću gospodarski prosperitet? Apsolutno je. Gledajte što se događa u modernim društvima. U modernim društvima, dakle, koje su stabilna, razvijene i tako dalje, sve više prevladavaju neke druge vrijednosti, koje nisu isključivo jedino financijske, materijalne i tako dalje. Dakle, te vrijednosti su upravo vezane za našu obalu, a to je sigurnost u prostoru i bogatstvo prostora i sigurnost u vremenu i bogatstvo vremena. Dakle, kad imate slobodu prostora i vremena, to su posebne slobode koje su posebno vezane za digitalne nomade, jel? I naravno da oni mogu funkcionirati u mrežnom sustavu danas sa firmama bilo gdje bilo u svijetu, a sad si vi zamislite, dakle, da funkcioniraju da nekom od naših prelijepih otoka i tako dalje, jel? I doživljavaju taj prostor i tu sigurnost u prostoru, jel? Dakle, kao posebnu vrijednost. Jer su svi naravno shvatili da mogu izaći na večer van, da mogu cijelu noć provesti vani, da im se ništa ne dogodi, da ta sloboda postaje objektivno njihova vrijednost i taj model bi se isto tako trebalo posebno razvijati, jel? I posebno je tu bitno između ostalog, dakle, prilagoditi te objekte koji su vlasništvo hrvatskih građana, jel, za iznajmljivanje, kroz ovaj standard o kojem smo malo prije govorili. Jel, zamislite vi sad situaciju, on tamo ima mogućnost to iznajmiti, jel, financijsko i tako dalje, i on je, dakle, uz obalu, ne znam, prvi red do mora, gleda more svaki dan iz dnevne sobe, ima zatvoreni bazen, topli i tako dalje, jel, i naprosto osjeća tu te nove vrijednosti. I to je naša budućnost, apsolutno, jel? Ako uz uvjet da se ta sigurnost između ostalog zadrži dalje i da zapravo ovaj migracijski val koji kreće prema Europi i koji neće se zaustaviti, jel ne, zapravo uzdrma i Hrvatsku. Da, pa što se tiče tih digitalnih nomada, sad zapravo u doba ove pandemije puno ljudi više nije radilo na standardnim radnim mjestima. Radili su doma i upravo zato se puno ljudi možda transformiralo u te neke digitalne nomade. Znači oni su radili od doma, oni mogu bilo gdje otići raditi od doma. Čak znam jednog dečka koji ima hrvatske korijene i došao iz Australije tu u Hrvatsku i online je radio. Naravno, da. Svoj posao, država ga je dobilo je plaćeno, tu je živio, tu mu je bilo lijepo. Još je došao u domovinu svojih predaka, mislim. Da, tako da tu ima dosta potencijala koji se može kapitalizirati. Šta o tom mislim? Gledajte, dakle, s obzirom da sam ja po osnovnoj struci geograf, jel? Dakle, to je moje područje. Kad vi gledate zapravo tu našu obalu i taj otočni dio, mislim, pa to je nevjerojatno. Dakle, jeste vi primijetili, recimo, da se u zadnje vrijeme događa da, dakle, velike svjetske face, muzičke, filmske i tako dalje, dolaze na našu obalu i svi redom, dakle, ostaju nevjerojatno iznenađeni i izuzetno pozitivno reagiraju. I sad, umjesto da vi i njih koristite za promidžbu i tako dalje, jel? Dakle, to su bili, pazite, jedan od najvećih svjetskih košarkaša, Shaq O'Neal, je došao, tu je došao, dakle, među najpoznatijim svjetskim glumcima su tu bili, jel? Dakle, i oni ostaju iznenađeni koja je to ljepota prostora i sadržaja. Prema tome, dakle, prazniti, dakle, demografski takav prostor, jel, i sutra možda to ostavljati nekom drugom u nekoj, dakle, ako baš hoćemo, dakle, varijanti, jel, dakle, to je, ja bih rekao, vrlo neodgovorno, jel, od političkog sustava. Da. Kad smo kod te varijante koja je vjerojatno zadnja poželjenosti, ali očito sve izvjesnija ta supstitucija stanovništva, tu postoje razne teorije, manje i više primjenjive. Građevina je primjerice trenutno jako zanimljiva, zato što je vidljivo, jel, da se radnici u građevini već uvelike supstituiraju. Ako prošećete hrvatskim gradovima, nekad su to radili Makedonci, Albanci, tako je. To sve više Nepalci. Iz azijskih zemalja, tako je. Pitanje koliko će se to priljevati na ostale sustave i koliko je to održivo i kojom će to brzinom ići. Zato što su podaci kontradiktorni. Jedni tvrde jedno, drugi tvrde drugo. S obzirom da mi želimo očuvati određenu kulturu i određene strukture, način na koji funkcioniraju, koliko ćemo supstitucijom napraviti dobro, koliko loše i što nas Dakle, to ovisi sve o nama. Jer ja ću vam reći ovako, osnovna zakonitost migriranja stanovništva glasi:
kad dolaziš u neku sredinu, izvoli se prilagoditi novoj sredini. To je temeljna zakonitost migriranja, jel? A pogotovo u radnom dijelu dana. U neradnom dijelu dana i navečer možeš upražnjavati svoje posebnosti religijske, etničke, svjetonazorske, kakve god hoćeš, koliko god želiš. Dakle, naprosto prihvaćanje načina života sredine u koju dolaziš. To je temeljno. Ja? Tu je recimo napravljena nevjerojatna pogreška u dijelu zemalja Europe, jel? Ti to stanovništvo koje je došlo kao radna snaga, pogotovo vrijedi za Njemačku, jel? Nije se između ostalog prilagođavalo načinu njemačkog života i gotovo da su ostali izolirani u getima. Sad ja ću vam reći tu jednu stvar. Dakle, s obzirom da sam popriličan broj godina u znanosti, ja gotovo da nisam sreo ni jedan rad koji bi tretirao obaveze migranata prema zemlji u kojoj su došli. Dakle, 99% radova tretira obavezu zemlje prema migrantima koji dolaze. Ako je to, dakle, s to dvije strane, a jesu, dakle, obje se strane moraju pogledati tako da to stanovništvo postane funkcionalno stanovništvo. Dakle, ne mora se ono asimilirati. Ne mora se ono, ne znam šta, ono mora biti funkcionalno tom društvu. Zašto? Zato što to stanovništvo, kao i domicilno stanovništvo, žive u istom društvu, u istom prostoru i svima bi trebao biti interes, razvoj tog društva i prostora. To vrijedi za Hrvatsku. Jel? Prema tome, svi oni koji dolaze u Hrvatsku, dakle, moraju prihvatiti način života. Ne može se dogoditi da populacija koja ulazi u neki, nastoji prenijeti svoj identitet domicilne populacije. Dakle, to nije zakonitost migriranja. Jel? I tu treba biti vrlo ozbiljno. Čak bih rekao da tu nema nikakve dileme, dakle, postoji obaveze migranata apsolutno prema zemlji u kojoj dolaze. Jel? Iako se oni tretiraju u političkim nekakvim pričama kao dakle, oni su, prema njima se treba, ne znam kako postupati i tako dalje. Oni su kao i druga populacija u Hrvatskoj koja ima svoje obaveze. Potpuno je logično da populacija kao ulazi i u Hrvatsku, Njemačku i tako dalje, recimo savlada jezik te zemlje, kulturu te zemlje, običaj, način života, jer im je onda između ostalog i mogućnost ili uspjeh u društvu jednostavno i lakši. Da, jednostavno i lakši. Da. Angela Merkel je rekla par godina muti. Da. Mislim da sam to geto i diljem Europe pokazali da zapravo migracijska politika nije bila spremna. Nije bila, apsolutno nije bila, da. Ono što nas zapravo čeka je sigurno priljev, iz Sjevernoafričkog. To neće stati, da se razumijemo. Dakle, potencijal migracijski Sjeverne Afrike i Jugozapadne Azije, to je taj Bliski istok, kako mi to evropski kažemo, je nevjerojatan. Dakle, sad se procjenjuje da je preko 20 milijuna ljudi izvan svojih mjesta stalnog prebivališta. S druge strane, projekcija afričkog stanovništva do kraja stoljeća potvrđuje stručnjaka UN-a da će Afrika narasti na nevjerojatne 4,3 milijarde, doseći Aziju, zajedno s Azijom činiti vjerojatno 90% ukupne populacije i potpuno je jasno da će u neuređenim društvima i prostorima afričkim da se to stanovništvo neće zadržati, da će njihov smjer migriranja biti kamo, dakle sjeverno od Mediterana, odnosno sjeverno od Sredozemnog mora prema Europi. Dakle, to su logična očekivanja. Sad, postoji jedan drugi koncept koji je između ostalog vezan za migriranje stanovništva, s obzirom da se pokazalo da se ratovima u modernim vremenima, moderne ratne tehnologije i tako dalje, gotovo klasičnim ratovanjem prostor ne može osvojiti niti kontrolirati i da će se on početi između ostalog kontrolirati migracijama stanovništva. Jel? Međutim, neće se nikad dogoditi da se demografski problem jedne zemlje prenapučenost rješava u nekoj drugoj zemlji. To je iluzija isto za očekivati, jer tako je zapravo, ako to počinje biti intenzivno i tako dalje, će u principu završiti ratom. Jel? Dakle, to je nešto što je povijest pokazala, ako baš hoćemo. Jel? Dakle, to su vrlo ozbiljne stvari, o kojima se mora voditi računa i o njima treba javno govoriti. Dakle, nisu to, ne znam, politička pitanja, to su naprosto strateška pitanja, ako baš hoćemo i razvojna. Da, nažalost, neki smatraju možda da su kontroverzna, ali s obzirom da su se dosadašnji modeli pokazali neefikasnima, ti procesi podrazumijevaju ozbiljnu prijetnju za europske kulture i vrijednosti. Da, apsolutno. Treba se baviti tim stvarima. Apsolutno bavi. Zato postoji znanost, zato postoji struka i tako. Zato na koncu mi jesmo tu. Jel? Kad je već kolega spomenula, dakle, multikulturalizam je mrtav i tako dalje, jel? Dakle, to je realnost između ostalog Europe. Zašto? Zato što se Europa nije potrudila između ostalog da to stanovništvo usmjerava. Pa čovječe, kad ti dođeš u Njemačku, tebi je obavezno naučiti njemački jezik. Mislim, dakle, imaš ti opet poticajne modele i tako dalje. Jel? Dakle, ono što se događa, dogodile su se ta geta, jel? Koja, mislim, socijalna razina, dakle, u tim getima je izrazito u principu negativna, praktički policija ne ulazi u takva geta, i to nije socijalizacija. Dakle, geta nisu socijalizacija.
Da se vratimo malo na Hrvatsku, meni je isto jedan zanimljiv fenomen koji se javio u medijima Dobro. tjedana. Gledajte koliko nam je bilo dobro u socijalizmu, od 50. do 90. niko nije otišao, bilo nas je 4,3-4 milijuna, rasli smo populacijski, od kad smo samostalna Republika Hrvatska, to sve ide u negativnim trendovima. Međutim, to je vrlo jedan površan. Ma ne, to je apsolutno. Zato što je to čak bi rekao ideološki ono malo, jel tako dalje usmjeren. Jer vi kad pogledate, jedan politolog kojeg ja pratim je bio izjavio da je zapravo vrlo utopistički očekivati nekakav prirodni prirast na zapadu, jer to je jedan širi kulturološki fenomen, s obzirom da kad pogledate ko ima prirodni prirast, Tanzanija, Namibija. Da, azijsko i afričke, uglavnom dominantno afričke. I s obzirom da smo mi prešli tu jednu liniju demografske tranzicije, da je nemoguće očekivati prirodni prirast veći od onog što imamo sad i da trebamo više ići u nekakvu restrukciju stanovništva, što je opet pobija kad se pogleda Južni Tirol, Mađarska ili... Naravno, gledajte, dakle, gledamo i slušamo te priče. Ponovo ću reći da su oni više zapravo ideološke nego realne stvari. Ali ok, prihvatimo modernizam, prihvatimo da se kasnije stupa u brak, prihvatimo da je veća zaposljivost žena nego prije, tako sve to prihvatimo, prihvatimo da u modernim društvima su neke druge stvari važne i tako dalje, ali ta moderna društva da bi opstala i tako dalje, dakle populacija se mora normalno razvijati, a populacija, dakle njezina budućnost ovisi o djeci. A prema tome, dakle, tebi je izuzetno važno zadržati i sigurnost svih sustava u toj državi, pa prema tome, usprkos tom modernizmu, izvoli razviti poticajni model, između ostalog, da planiraš radnu snagu i kroz klasičnu populacijsku politiku. I sad kaže nemoguće. Dakle, nemoguće je kad ništa ne napraviš. Dakle, potpuno je logično da se jedan od najvažnijih poticajnih modela, porezni sustav, usmjeri prema toj problematici i reći ovako, dakle, obitelji koji imaju veći broj djece moraju biti nagrađena za to. Zašto? Zato što ta djeca osiguravaju mirovinski i ostale temeljne sustave državne u budućnosti. To je logično, jel? Pa prema tome izvoli, dakle, porezni poticajni model usmjeriti prema tome, jel? Ja ću vam spomenuti jednu zemlju, to je naša susjedna zemlja, koja se zove Mađarska, koja je uvela najbolji zapravo model klasične populacijske politike. Onda ćemo malo nešto reći o selektivnoj imigracijskoj politici vezano za Hrvatsku. Zašto? Zato što su analize pokazale da se, bez obzira na modernizam, i dan danas gotovo 80% djece rađa iz brakova. Ako je tome tako, potpuno je logično, dakle, da ćeš početi poticati stupanje mladih obitelji u brakove. Jel? Kreditnim linijama, otvori kreditnu liniju kao što su Mađari napravili 30 do 50 tisuća eura, i otpisuj taj kredit u postocima ovisno o broju djece koje se rađa iz tih brakova. Ja? Nakon njih majke onda ni porez na namet? Ba naravno, nema, dakle to nisu još uz to čitav niz poreza oslobodili, jel? I onda je zapravo mladim ljudima, dakle, koji shvaćaju, dakle, koji žele, niko ne tjera nikog da se razumije da ulazi u brak i to, dakle, ako mogu stupanjem u brak riješiti svoje stambeno pitanje, dakle, kupiti stan i tako dalje, kojeg ne moraju otplaćivati, jel? Onda jednostavno donose odluku. A kad ste već to spomenuli, ja ću vam reći i sljedeću, ova mjera koja je vezana za grad Zagreb, roditelj-odgojitelj. S obzirom da sam ja bio na kongresu ginekologa u Osijeku prije par godina, jer sam imao uvodno predavanje njima tamo i to, oko demografske problematike, onda sam postavio njima nekoliko pitanja da mi javno odgovore kao struka. Pa sam jedno pitanje koje sam postavio bilo koje žene rade najveći broj abortusa u Hrvatskoj. I onda su mi odgovorili žene koje već imaju 2 djece. I sad gledajte što se događa. I sad šta se događa? Dakle, žena ostaje već trudna. Dakle, ona donosi odluku da li će roditi ili pobaciti i potpuno je logično da vi njima idete sa nekakvim poticajnim modelima da ona tu odluku za rađanje jednostavnije donese. Jel? Ako žena donosi odluku o pobačaju vezano zbog financija, stambenih pitanja, financijskih, za to je odgovorno društvo. Jel? U ostalu priču neću ulaziti, dakle, na to pravo žene i tako dalje, ali ako je ovo, onda je odgovorno društvo i zato društvo između ostalog mora reagirati. Prema tome, sad taj modernizam koji dolazi. Ali još ću jednu stvar reći. Evo, s obzirom da smo se malo prije početka ovog razgovarali malo o muzici, pa sam ja vama spominjao neke antologijske stvari iz mojih, dakle, godina tamo 60-ih i početkom 70-ih godina. Koliko imaju djece velike muzičke face? Puno.
Puno, pa vi imate Mick Jagger, valjda 6-7, ovaj 5-6, dakle ja to stalno čitam. Da, ja to čitam, pa dobro, ok, pokaži između ostalog tom društvu, jel? Dakle, čak i glumci i tako dalje, je nevjerojatno, ne znam ste to registrirali, veliki broj djece, jel? Pa ako već se identificiraš s njima, vezano za muziku i tako dalje, onda se možda i sa načinom života. Ali to mora biti, dakle, stalno u javnosti prisutno. Ne možete vi reći ono, dakle, ne znam, sloboda, prava, ne, dakle, osim toga mi nismo pojedinci, jel? Jer mi smo u društvenom nekakvom okviru, jer mi imamo nekakve obaveze i odgovornost prema tom okruženju. Imamo, jel? Ne možete funkcionirati kao samostalna osoba, kao da ste sami na svijetu i sva prava vezati između ostalog za sebe. Da. Odgovornost postoji prema drugima. Jer postoji odgovornost prema drugima, da. I treba preuzeti. Jer postoji moja odgovornost zato što sam zakasnio. Da. Pa evo, potpuno bi se složio. Čovjek treba uvažiti svoju ulogu kao neki aktor, treba preuzeti odgovornost za svoje djelovanje. Pogotovo u tom nekom hipotetsko slobodnom društvu. Jer ljudi često djeluju, ali zaboravljaju da tu postoji određena odgovornost. Tako je. Postoji drugi. Rijetki vole preuzeti odgovornost. Postoji drugi, jel? Tako da eto, sviđa mi se to i sviđa mi se ovo što ste rekli, dakle, što se tiče tih modernizacijskih procesa, odnosno modernističkih. Logično je, mislim, da tu natalitet je nizak, ti neki procesi se evidentno događaju, ali opet, mislim, velika je odgovornost na državi da barem pokuša kreirati te neke modele da se to na neki način korigira. Znači, mi ne smijemo preuzeti fatalistički stav i reći, to je nemoguće, to je proces, mi to ne možemo zaustaviti. Država treba razvijati strategije i treba se suprotstaviti tim procesima koji mogu imati potencijalno devastirajuće učinke na njezin opstanak. Apsolutno, da. Na opstanak temeljnih sustava, da i čak njezin opstanak, da. Ali pazite, mi imamo primjere, ono što ja stalno spominjem, mi imamo primjer dviju zemalja, imamo tu Irsku, imamo Izrael, jel? Dakle, koji su dakle, te modele razvili, ko može za njih reći da su to nerazvijene zemlje, dakle, to su sve razvijene zemlje i tako dalje, jel? Koji imaju veliki iseljenički potencijal i oni su to riješili, jel? Dakle, vi imate situaciju, dakle, kad vi gledate jednu i drugu državu, oni imaju porast ukupnog stanovništva i imaju, da se razumijemo, i oni problema i tako dalje, ali ih rješavaju kroz te poticajne modele, jel? Tako da meni osobno, dakle, ja stalno tvrdim da Hrvatska apsolutno mora prihvatiti, dakle, iskustva, jel, dakle, tih zemalja i jednostavno krenuti u to. Da. Kad bi sad detektirali, znači imamo u sljedećem desetljeću čeka nas novi popis i novi, tako je, da. Kad bi detektirali ključne korake koji su potrebni ovog časa, nikad nije prekasno, jasno. Ali ja vjerujem u sinergijski učinak, znači i ekonomski, i biološki, i društveni, znači treba djelovati iz više puteva da bi se postigao rezultat. Ja sam sigurna da se do sljedećeg popisa stanovništva može napraviti puno, ne samo da se privuče novo stanovništvo, nego da se podigne rast, odnosno podigne način života ovom koje ostaje ovdje. Apsolutno. I koje bi vi to ključne korake detektirali i kojim putem bi zapravo... Evo ovako, gledajte. Vrlo često meni u javnosti kažu kao ono, zašto ti to pričaš o tome, jel, dakle, kad je ključ gospodarstvo i zapošljavanje. Ja sad kažem, dobro, hajdemo ovako, dakle, ključ je gospodarstvo i zapošljavanje. Kad bi Njemačka, koja ima proračunski suficit vjerojatno 200, možda i više od 200 milijardi, imala i jedan demografski problem, da je to ključno pitanje. Dakle, nije to jedino ključno pitanje, upravo ovo što ste rekli, to mora biti komplementarno. Jel? Dakle, to mora ići i vezano za zapošljavanje i podizanje gospodarstva, ali i za uređivanje društva i za zapravo zadržavanje, dakle, temeljnih civilizacijskih povijesnih hrvatskih vrijednosti. Jel? Jer ako vi između ostalog izgubite identitet, jel? Dakle, naravno da kroz gubljenje identiteta vam je nevažno više gdje živite, jel, u kojem društvu i prostoru, i naprosto između ostalog. Ali šta se još događa, to moram reći kad sam to spomenuo. Ja sam primijetio, družeći se sa studentima, zapravo nevjerojatnih 44 godine na PMF-u, 4 godine studiranja i 40 godina rada, i ovih 3 godine sad, zapravo 3 godine kako sam ovdje, a onih još jedno 7 godina tamo početkom 90-ih kad sam kao zaposlenik PMF-a predavao na Hrvatskim studijima, naravno i kao jedan od osnivača, onda vi vidite zapravo da, razgovarajući sa mladima, onda vidite zapravo, dakle, da njihov identitet hrvatski polako isklinjava. Dakle, to se vidi, to se osjeća, jel? Znate da ga oni vraćaju? Oni ga vraćaju kad napuste Hrvatsku i kad ode u iseljeništvo, i onda je u iseljeništvu, dakle, taj identitet. Ali kad sam već to spomenuo, spomenut ću i sljedeće. S obzirom da vas dvoje dolazite iz sociologije, tako? Tako. Dobro.
sad ću vam nešto reći, dakle, gdje sam ja između ostalog želio u raspravu sa sociolozima ući. Dakle, govori se uglavnom o identitetima koji su vezani za društvenu sferu. I onda je to mene kao osobu koja je bila na PMF-u i bila vezana za dijelom egzaktne znanosti, dijelom za prostorne. Dakle, čekaj malo, da li postoji još nekakav identitet? I onda se ja razmišljal, dakle, postoji moj identitet vezano za kvart u Zagrebu? Postoji. Jer postoji moj identitet vezani za grad Zagreb? Postoji. Jer postoji za regiju, postoji za nacionalni prostor. Postoji 7 razina prostornog identiteta i svi mi nosimo jednu od tih razina u sebi. Ok, ne moraš ti imati nacionalni identitet, imaš europski, imaš svemirski, nemam pojma, imaš bilo kakav, jel? Ali imate taj identitet i onda smo mi zapravo napravili jedan znanstveni rad, objavili ga, otprilike naslovom prostorni identitet kao temelj svih identiteta u nadgradnji. Jel? Dakle, svi smo mi vezani za prostor. Kad vi uzmete, ako baš hoćete i vaše roditelje, vaše pretke, dakle, vezani su identitetski za taj prostor, a taj prostor sa svojim kompleksnim faktorima, između ostalog, i definira, ako baš hoćemo, i naš identitet. Ajde, uzmimo recimo Slavonac. Zašto se zove Slavonac? Po regija, zato što se zove regija, zato što je Dalmatinac, zato što je dakle, dalmatinske regije. I sad, dakle, da li ta ravnica slavonska utječe na njihov, kako bi rekao, pa i način života, pa ide, utječe. Da li Dalmacija sa svim svojim bogatstvom, otocima utječe na identitet. Jel? Dakle, to se zanemarilo i taj prostorni identitet je izrazito izražen, između ostalog, kod recimo iseljenika. I onda, kako je to mene zanimalo, onda sam ja otišao na jedno predavanje jednog Židova u Zagrebu, koji je iz Rusije, jel? Živio u Rusiji, jel? I pitao sam njega javno, na tribini sam ga pitao, dobro, kako se vi izjašnjavate Rusiji? Ili se izjašnjavate kao Židovi, kao Rusi, kao... Ne, kaže, mi se izjašnjavamo kao Izraelčani, po državi Izrael, jel? Tako da taj dio prostornog identiteta mi smo jako zanemarili jer objektivno postoji. Dakle, ja ne tvrdim da neko mora imati nacionalni hrvatski identitet, ali ima identitet vezan za svog kraja, za svoju regiju, ne znam, za svoj otok i tako dalje. I to se mora između ostalog u znanosti percipirati kao izuzetno važno i onda vidjeti dakle, gdje je on izražen, dakle, da li u populaciji koja je domicilna, u kojoj populaciji s obzirom na dob ili recimo u iseljeničkoj populaciji. I sad kad to već govorim, onda imate situaciju recimo ovako koju kad sam ja sve to analizirao, vidio. Dakle, ovako, mi smo u najvažnijoj igri na svijetu, sporednoj, koja se zove nogomet. Dakle, u kojoj upražnjavaju najrazvijenije zemlje, najbogatije, se popeli u Rusiji na Olimp. Jesmo li? Jesmo. Kakva je bila selekcija? Iz ukupne hrvatske populacije, iz nogometaša u Hrvatskoj, iz nogometaša u susjednoj BiH i iz naših nogometaša u iseljeništvu. I kad se napravila selekcija iz ukupne hrvatske populacije prema vrijednostnom sustavu, mi smo u najvažnijoj stvari koju svi žele došli na Olimp. Jel? A to se između ostalog dogodilo početkom 90. godine kad je Hrvatska napadnuta, jel? I tada se između ostalog pokazao taj identitet. Prema tome, zato smo mi, kad smo otvarali ovaj studij demografije hrvatskog iseljeništva, posebno inzistirali na jednom kolegiji koji se zove Novi koncept države. Taj kolegij se ja osobno pisao Silep, ja ga predajem i tako dalje, gdje je zapravo po modelu izraelskom i irskom država u funkcionalnom smislu, dakle se razvija na osnovu bogatstva ukupne svoje populacije. Pritom se ne misli, dakle, da čak ne ide se na razlikovanje etničko i tako dalje. Osim toga, još ću reći i ovo. Dakle, mi inzistiramo, dakle, vrlo često se govori, kad se govori o nacionalnom nekakvom konceptu, ta nacionalnost se uzima u negativnom u principu, jel? U negativnoj atribuciji. Iako je zapravo nacionalnost se nigdje u nijednoj razvijenoj državi ne definira kao etnička pripadnost. Ili prema etničkoj pripadnosti, nego se definira prema pripadnosti državi, prostoru, politici, društvu i tako dalje. I sad, recimo, mi u Hrvatskoj imamo nacionalne manjine. Dakle, nacionalnost u Hrvatskoj je samo jedna, u svakoj državi samo jedna. Jel? I to je ta priča koju smo mi onako, gotovo bi rekao, neću sad biti vulgaran šta smo, mislim na ovo i tako dalje, jel? Zato što nismo išli logikom. Jel? Jer na koncu, kad smo spomenuli već migracije, dakle, ako mi jesmo dakle, u istom društvu i prostoru, ako je nacionalnost jedna i onda ovi iseljenici iz Nepala i tako dalje, jel? Oni su dio tog našeg društva i prostora, jel, hrvatskog,
ali su po etničkoj i religijskoj pripadnosti drugačiji. I to u principu predstavlja bogatstvo nekog prostora. Samo to uvijek treba jasno izgovarati. Dakle, ne smije se oko toga, ja bih rekao, čak oko niti politički razlikovati, jer onda se ta nacionalnost koristi kao što se to koristi danas u Hrvatskoj u suvremenoj politici, da manjine, koje mi zovemo nacionalne, čak je to u Ustavu, iako su to zapravo etničke manjine, kao što su to u Skandinaviji i tako dalje, imaju političke privilegije i mogu funkcionirati politički i između ostalog uvjetovati, ako baš hoćemo, i ukupni razvoj Hrvatske svojim odlukama, a da imaju privilegiju biti usmjereni u Hrvatski sabor sa 300 glasova. Bez zapravo onog demokratskog kriterija vezano za potencijal njihov i tako dalje. Sustav za manjine vjerojatno ne postoji nigdje drugdje. Ne postoji, ali gledajte, tu ima rješenje kad je bilo opet mudrosti. Dakle, mi smo imali dvodomni sabor, dakle, vi ste tad bili mladi kad je bio dvodomni sabor i tako dalje, koji je imao gornji i donji dom, dakle, županijski dom i donji dom. I mi bi se mogli vratiti na dvodomni sabor i u taj gornji dom, koji se ne mora naravno zvati županijski, može se zvati gornji i donji kao što se zove u Britaniji, dakle u Engleskoj, i u taj gornji dom staviti sve interesne skupine. Penzionere, branitelje, iseljenike, manjine, ne znam još koje znate, možda još koje. Dakle, sve ih staviti u gornji dom i čak im dozvoliti veto na odluke donjeg doma vezano za njihovu problematiku. Ali ne mogu oni sudjelovati u kreiranju, ako baš hoćemo, razvojne koncepcije države. To je, recimo, teme, shvaćate, jel? Mi imamo situaciju da vi imate zastupnika koji su vječni, pa jeste, tamo su već, 30 godina, neki su po 5 mandata gore, iz manjinske populacije, koji, mislim, nisu ničim, nijednim postupkom praktički ozbiljno napravili da zapravo i te manjine postanu nacionalni hrvatski koncept. Ono što vjerojatno najviše zanima naše slušatelje i svi koji aktivno kreiraju hrvatsku stvarnost je kako će ove brojke utjecati na njihove mirovine, na njihov zdravstveni sustav. Tu se jako često čuje mogućnost privatizacije zdravstva, privatizacije školstva. To volimo računati kao nekakve civilizacijske tekovine. Međutim, pitanje je u Hrvatskoj, čiji aparat toliko loše funkcionira, da li bi možda djelomična privatizacija zdravstva donijela više benefita nego negativnih stvari? Ovako, moje mišljenje, dakle ja ću vam reći to moje mišljenje s obzirom na poprilično iskustvo i poprilično broj nakupljenih godina, da je zapravo hrvatski zdravstveni sustav, ja bih rekao čak jako pozitivan u odnosu na neke druge, jer vi imate, recimo, u ovakvoj varijanti privatizacije i tako dalje, možete dio populacije praktički, pogotovo onaj koji je u nekakvim socijalnim okvirima nižim, dakle, ostati bez obaveznog, ja bih rekao, zdravstva. Ja čak to mislim da ne bi trebalo dirati, ali ono što bi sasvim sigurno trebalo bi omogućiti između ostalog što više privatnih i tako dalje, i čak i te privatne zdravstvene ustanove vezati za HZZO, ili kako to mi zovemo, Hrvatski zdravstveni zavod. HZZ, ne znam se zove, skraćeno, uglavnom, tako da ali sad kad ste vi ovo rekli, dakle, ali ovi demografski parametri, koji su nam izrazito negativni, mi praktički nemamo niti jedan parametar, niti trend koji je pozitivan u Hrvatskoj i zato mi to po demografskoj definiciji zovemo demografski slom, Dakle, oni će sasvim sigurno utjecati. Dakle, ja sam prije možda 4 godine izradio, to je bio autorski ugovor, naručitelji su bili mirovinski sustavi, dakle, udruga mirovinskih sustava u Hrvatskoj, naručili su demografsku studiju i ja sam napravio tu demografsku studiju, ona čak i nije mala, negdje oko 170 stranica iznosila, gdje sam stavljao sve demografske parametre i trendove u korelaciju sa bazama podataka mirovinskog, zdravstvenog, obrazovanog, financijskog i ne znam još jednog, sad sam zaboravio kojeg, sustava, i onda smo predviđali s obzirom na trendove što će se dogoditi s njima. I naravno, dakle, ako vi smanjujete aktivnost stanovništva, ako se smanjuje aktivnost stanovništva, smanjujete aktivnost stanovništva, smanjujete ulazak u proračun i tako dalje, naravno da se između ostalog, i naravno mirovinski sustav, da se on, dakle, nakon određenog vremena postaje nestabilan i nesiguran. Sad gledajte šta se to događa. Da bi to izbjegli, vi morate između ostalog povećati aktivnost i povećati priliv u državni proračun. Dakle, nije to naša struka, da se razumije, niti moja, ali tu postoji nekakva elementarna logika. Prema tome, da bi vi to napravili, vi morate povećati, dakle, aktivnost u Hrvatskoj, povećati, ako niste u mogućnosti, investicijama domicilne populacije, nekim drugim investicijama. I sad gledajte šta je to i zašto smo opet otvorili ove studije. Naime, Hrvatska narodna banka je potvrdila da je ulazak u financijski sustav države doznaka hrvatskih iseljenika
preko 20 milijardi na godišnjoj razini. Doznake, to je uplata na račune njihovih ili naših koji su ostali u Hrvatskoj za školovanje, za gradnju kuće, za kupnju auta i sad ne nabrajam dalje. Jel? I naravno, dakle, kroz potrošnju, dakle, dodatno ulazi u proračun novaca. Dakle, novac i on u principu, po mojem dubokom uvjerenju, čuva socijalni mir u Hrvatskoj. Sad gledajte, te doznake su veće nego što je visina svih mogućih stranih investicija u Hrvatskoj. Te doznake su već, dakle, gotovo na razini ukupnog prihoda od stranog turizma u Hrvatskoj. Dakle, te doznake pokazuju da je potencijal investicijski hrvatskog iseljeništva vrlo vjerojatno 3-4 puta veći. I sad se vi zamislite, dakle, taj potencijal koji kad bi se otvorio model, dakle, investiranja iseljeništva u Hrvatskoj, koji bi bio možda negdje 60-80 milijardi godišnje. Dakle, to je nezamislivo, jel? I sad zamislite od tih 80 milijardi kad idete kroz dodatnu aktivnost, dodatne poreze i tako dalje, kako bi se punio proračun. Dakle, sad nemate nikakve koristi praktički od njih, ali kad bi to usmjerili, dakle, taj priliv u proračun bi bio veći i tad bi se između ostalog mogli puniti, jel, i ovi fondovi o kojima mi govorimo, jer i taj povratak hrvatskog iseljeništva ne može ići kroz priču vratite se vi pa ćemo mi vama dati 200.000 kuna, nego on mora ići kroz investicije hrvatskog iseljeništva u Hrvatsku, koje moraš poticati porezno. I sad ja ponovo po 500. put izgovaram sljedeće. To je napravila Irska, jel? Dakle, koja ima 15 puta više iseljenika u iseljeništvu nego u Irskoj i koja ima nevjerojatno potencijal svog. I oni su se okrenuli prema svom iseljeništvu i oslobodili investicije svog iseljeništva poreza na dobit na 10 godina. Neki meni poslodavci, s obzirom da mi se javljaju, jer sam vrlo često u javnosti, poslodavci kažu da bi njima više odgovaralo između ostalog jer smanjenje PDV-a u nekim područjima i tako dalje, jel? I u nekim djelatnostima, ali ok, to ja prepuštam njima, to je njihova struka, samo govorim kao načelno, kao obrazac, jel? I sad, dakle, recimo Irska je oslobodila svoje investicije iseljeništva 10 godina poreza na dobit, Irska se digla, jel? I sad, dakle, vi imamo ovakvu situaciju kako je Hrvatska. Ali kad bi to napravili za hrvatske iseljenike, dakle isto tako, po mojem dubokom uvjerenju, bi trebali napraviti i za sve investicije iz Hrvatske u ispražnjena područja. Jel, dakle, ne znam, Banovina, Lika i tako dalje, jer kad ide tamo investirati, oslobodi ga poreza na dobit ili porez iz PDV-a i tako dalje. Jel? Tu se opet vraćamo na onaj temeljni problem, a to je korupcija i klijentelizam, jer našoj političkoj eliti to ne klika. To nije isplativo, mislim, pored nema šanse. Da, baš to što ste rekli, nemaš, gotovo da su mi rekli nema šanse ili kako to naš čelni čovjek zna izgovarati no way, ono, jel? I kad sam ja postavio to pitanje, sad da sam ja bio u sustavu i tako dalje i s obzirom sam i s njima i razgovaram, ja kažem, pa dobro, šta će ti isti porez u svim dijelovima Hrvatske? Šta će ti isti porez za sve djelatnosti u Hrvatskoj? Neke djelatnosti su ključne strateške, a neke su samo zapravo takve da je bitan profit i ništa drugo, jel? A i neki prostori su takvi. I uvijek je bio odgovor, sustav nije spreman. A to otprilike ide na ovo, nema šanse ili no way. Politički legitimitet glasovima. Politički, tako je, da. Kad ste to spomenuli, morat ćemo i to reći. Sad ću ja vam postavljati pitanje. Znate li vas dvoje, zapravo vas 4, koliko vas sad tu, kolika je izmjena biračkog tijela od 2001. do 2021. godine, između popisa 2001. i 2021. Vjerojatno minimalno s obzirom na ostale zemlje. Iznenadit ćete se. Kolika je izmjena biračkog popisa? A biračkog popisa? Da. Sam mislila popisa kad se glasa. Glasa, ne. Biračkog popisa. Pardon, ako sam ja... Da. Ako je biračkog popisa, onda je... Šokirat ćete se vi, tako dalje. Dakle, izmjena, ja to zovem biračkog tijela, je gotovo 2 milijuna ljudi. Naime, 1.050.000 ljudi je umrlo od tad, pazite u Hrvatskoj, 1.050.000, a negdje 850.000 mladih ljudi je ušlo u 19. godinu starosti i imalo pravo glasa. Dakle, to je nevjerojatna izmjena. Ja kad to govorim, ljudi se šokira. I ja kažem, to je znanost. Nije to politički osjećaj da vi prema kojem... Sad gledajte, dakle, umrla je populacija starija, 1.050.000, koja u principu promjena ne želi. Dakle, uglavnom je to ono standardno glasanje i tako dalje. Ova populacija koja ulazi u 19. godinu starosti, ona u principu želi promjene. Od bilo koga, od pozicije, od opozicije i tako dalje. Kad te promjene ne osjeća, ne vidi, ona se okreće bilo kome ili napušta Hrvatsku. Dakle, to se dogodilo u Zagrebu. Dakle,
protestna biračka populacija je u Zagrebu izabrala dakle ovo. Još ću vam reći jednu zakonitost u Hrvatskoj. Dakle, to su sve analize koje su rađene jer postoji jedna disciplina koja se zove geografija izbora. To je u okviru, ajde mog recimo nekakvog gdje se to sve analizira, jel? Gdje se analizira i to se sve skupa, dakle, potpuno jasno vidi što se događa, jel, dakle, kod te nekakve promjene između ostalog populacije. Sad, dakle, kao posljedica toga, vi imate, dakle, jedni odlaze koji ne žele promjene, drugi žele promjene i tako dalje, one se ne događaju i onda vam ostaje, dakle, ispražnjena Hrvatska sa strukturom, dakle, biračkog tijela koje je bitno drugačija kao posljedica prirodnog kretanja, odnosno smrtnosti i posljedica vanjske migracijske negativne bilance. Jel? I na to tijelo vi možete tehnički dobiti izbore na nacionalnoj razini. Dakle, vi ste vidjeli da je recimo izbori su zadnje osvojeni sa 16, odnosno 17% ukupnog biračkog tijela. Dakle, ne glasnog, nego biračkog tijela. Jel? Tih 16% biračkog tijela se može dobiti tehnikom. Dakle, organizacijom stranke po terenu, analizom baza podataka, call centrima, obavezama koje ti postaviš prema članove, daš im popis ljudi koji one moraju privesti, kako ja to kažem, na izbore, koji moraju garantirati da su oni glasali baš za to. Dakle, tehnički dobivanje izbora. To se sad događa u Hrvatskoj. Jel? I zašto? Zato što se dogodilo zapravo da mlađa populacija u principu je izgubila onaj svoj, kako bi rekao, bunt primjeren godinama. Ja na predavanjima kad dođem pitam se protiv koga se vi bunite? Jel? Kaj bunite se protiv staraca doma i tako dalje, jel, i ništa drugo i eventualno protiv nas nastavnika. Dakle, to je sve. Kako je moguće da mi imamo, mi u mojoj dobi veći bunt u sebi nego vi? Jel? Dakle, sad vi imate praktički gotovo kontroliranu političku situaciju u Hrvatskoj i tu se još jedna zakonitost dogodila, koju smo mi isto tako analizirali, dakle ne govorim ja ovo na pamet. Dakle, nikad sad vodeća stranka nije izgubila izbore zato što je opozicijska priča bila, kako bi rekao, složena, bolja i tako dalje, nego zato što više nisu mogli gledati to. Jel? To će se nažalost i sad dogoditi. Jel? Da. Pa... Neću reći da ispričava se, nažalost, dakle to će se dogoditi. Jel? To se održava i kroz ovaj fenomen, mislim, jako malo mladih zapravo izlaze na izbore. Tu možemo se nadovezati na ono o čemu smo ranije govorili, jer mladi odlaze van dobrim dijelom zato jer im se ne sviđa politička struktura. Pa naravno, da. Ali opet je postojena ta neka apatija, mislim, baš taj manjak angažmana koji ste i vi mapirali na neki način. Ko da vrijednost je postala odbijati sustav na način da se uopće ne sudjeluje u sustavu, ne preuzima se ta neka odgovornost. Tako je. Ali ko je to kriv? Ja ću reći primarno obrazovni sustav. Ali ako ste vi vidite smjeru sustava, ako vidite generaciju mladih koji su sad postali birači koji traže drugačije vrijednosti, mislite li da ova klika koja je na vlasti od kad je nas samostalnih, vidite li nekakav dolazak nekih drugih igrača? Sad evo ovako, ali moram ne, može, da. Ali malo ću se sad korigirati ovo, nažalost što sam rekao, da ne mislim da sam to rekao zbog političke opcije. Nego, dakle, to sam rekao, nažalost, zato što smjena vlasti, dakle, koju mi očekujemo, mi mladi očekujemo, jel? Dakle, mora se temeljiti na opozicijskoj vrijednosti, razumijete? Dakle, koliko sam ja njima puta govorio, dakle, pa okej, dakle, nevažno je kako uopće, da li je neko dio neke stranke, partije i tako dalje, nego je bitno da je on, između ostalog, njegov interes razvoj hrvatskog društva i prostora i da je najbolji u svojoj struci. Po kojoj logici, između ostalog, ne idete prema ljudima koji su se dokazali izvan političkog sustava. Ali ne, sustav je blokiran, jel? Dakle, to je politička vojska, stranačka partijska vojska koja se kontrolira, jel? I praktički ovi, dakle, nemaju niti šanse izvan toga. Sad šta se može dogoditi, ono što ste i pitali, jel? Dakle, Hrvatska je umorna od političkih promjena koje se uvjetuju lošim politikama, jel? Evo sad ću vam ja dati sad primjer. Dakle, imate sad opoziciju. Dakle, došli su rezultati popisa stanovništva i sad je sva opozicija krenula na koga? Na vladajuće, je li tako? Ja nisam vidio ni jednog da nisu reagirali, treba ih smijeniti, treba... I sad ja ne znam, nisam bio na kojoj televiziji, više se ne sjećam i postavljam pitanje. Dobro, vi gospodo, recite vi meni, je li vi ste ikad u tih 10 godina između dva popisa zatražili izvanrednu sjednicu vlade zbog demografskog nestanka Hrvatske? Niste.
Je li jedan program vaš ima na ključnom mjestu demografsku revitalizaciju Hrvatske? Nema. Je li u vašem okruženju postoji jedna osoba koja se s tom problematikom bavi da bi bila između ostalog savjetnik vaš? Nema. Prema tome, dakle, to je ta slika koja se između ostalog javlja i konačno se očekuje da se prihvaćaju, valjda će se to dogoditi, univerzalne vrijednosti, nas, dakle ljudske, koje će biti kriterij za postavljanje na pozicije, ako baš hoćemo u strankama, partijama i na pozicijama u državi. Jel? Ali to mora iznijeti. Ko to mora iznijeti? To mora iznijeti hrvatska mladost i ko mora iznijeti? Mora iznijeti hrvatski obrazovni sustav i mora iznijeti novinari. Vi. Da. U slučaju, eto, odgovornost nas čeka na svakom koraku. I treba je preuzeti. Bilo da se radi o vladarima ove države ili mladima koji trebaju na kraju krajeva možda izaći na izbore i iskazati svoje nezadovoljstvo u okviru sustava koji u nekim elementima propada. Kad ste to rekli, please, sad ću reći dakle, šta se dogodilo prije sam došao kod vas. Dakle, bio sam na sastanku u središnjem državnom uredu za demografiju. I mlade, ne znam kako se još zove. I na tom sastanku je bila rasprava i tako dalje, s jedne strane politički sustav, s druge strane, ja sam bio u društvu, zapravo pozvali su moje majke koje su uzele status majke odgojiteljice, jel? I sad je rasprava, to traje, zato sam i zakasnio od sat i pol i tako dalje, jel? I sad tam govore ovi iz politike, govore one, i tam sjedi, dakle, neko ko je sa sveučilišta, neki sveučilišni profesor sjedi, jel? I sad, naravno, dakle, nas je bilo 2 muška, tamo je bilo 10 žena i tako dalje, i sad, dakle, nakon tih sati i pol, pitaju one otprilike mene da li bi ja, dakle, taj sa sveučilišta, to je vaš gost današnji, jel? Pita je li bi ja nešto rekao. Ja rekao, konačno, dakle, evo, što se tiče ravnopravnosti u društvu, kakva je ravnopravnost, jel? Dakle, kad mi sa sveučilišta, dakle, tek na kraju dobijemo riječ. Jel? I s obzirom da je moj način eksplikacije onako malo žešći i tako dalje, jel? Onda se državna tajnica uvrijedila i rekla pred svima meni tamo da šta ja vičem na nju. Ja sam ostao šokiran, nisam mogao vjerovati, naravno ja sam dignuo se i rekao sam ok, u buduće izvolite razgovarati samo s političarama. Izađem van, čeka me 10 do 15 novinara i rekao neću davati nikakve izjave, pustite mi ljud sam, i još sam malo nešto ružnije rekao i tako dalje, jel? Što naravno tu sad ne mogu, s obzirom da se nalazimo u finom društvu i prostoru. A sam ipak dao izjavu i rekao sam ok, dakle nek konačno izjave što žele u Hrvatskoj. Nek izjave, dakle to je politički sustav koji mora reći što on želi. Je li ovo što s čim se mi bavimo je potrebno Hrvatskoj ili nije, jel? I da li je to kako se zove, i nek to javno kažu. Jel? No. Slažem se, možda onda da mi javno kažemo za kraj da završimo s jednom pozitivnom notom, jednom motivirajućom, da nam vi detektirate one pozitivne promjene koje vidite u hrvatskoj mladeži i one stvari koje nas guraju naprijed. Pa da s tom pozitivnom porukom krenemo svi... Ja ću vam reći gdje sam ja osjetio najveću snagu hrvatske mladeži. To je bilo po povratku hrvatske nogometne reprezentacije iz Rusije. Jeste vidjeli, dakle, 500.000 ljudi, jel? Dakle, prevladavali su mladi ljudi, ja sam to gledao, jel? Dakle, 500.000 ljudi je došlo pozdraviti vrijednost koju smo mi pokazali na svjetskoj razini, jel? I šta je sad, dakle, bitno očito je, dakle, treba nekakav povod, treba se nešto dogoditi, treba neko pokazati da želi tu mladost okupiti i tako dalje, jel? Ovdje se dogodila, istina Bog, iz sportskih razloga i tako dalje, ali valjda će između ostalog progledati konačno političari da se to mora dogoditi između ostalog, jel, iz njihovog smjera. Da, eto, potencijala ima i masivan. Ne, apsolutno. U ovom što ste vi spomenuli, znači 500.000 ljudi se okupilo u Zagrebu da pozdravite nogometaše. Kad bi se to usmjerilo u neka relevantna društvena pitanja, di bi nam bio kraj. Zato smo mi pokrenuli ovaj podcast, zato što nam je cilj edukacija zapravo studentske populacije o društveno relevantnim pitanjima. Hvala vam puno, profesore Šterc, što ste izdvojili vrijeme, što ste nam došli u goste. Ja se nadam da ćemo se još puno družiti i razgovarati o ovim bitnim pitanjima. Vama hvala što ste nas gledali i slušali. Pratite nas, lajkajte, bit će još puno zanimljivog sadržaja i ništa, do slušanja. Vidimo se. Može.